Na liturgijski spomen Gospe Lurdske 11. februara veljače Rimokatolička crkva obilježava Svjetski dan bolesnika. Ta proslava, prema želji časnog sluge Božijeg Ivana Pavla II, prilika je da se razmišlja o tajni trpljenja i da se naše društvo učini osjetljivim prema bolesnoj braći i sestrama, kaže Papa Benedikt XVI u ovogodišnjoj poruci povodom Svjetskog dana bolesnika. Ako je svaki čovjek naš brat, kaže Papa, tim više oni koji trpe i koji trebaju zaštitu moraju biti u centru naše pažnje, kako se niko ne bi osjetio zaboravljenim i marginalizovanim. Naime, mjera čovječnosti određuje se na osnovu toga kako se društvo i pojedinac odnose prema trpljenju i onima koji trpe. Društvo koje ne uspijeva prihvatiti oni koji trpe i ne pridonosi stvaranju atmosfere u kojoj će njegovi članovi dijeliti tuđu bol i duboko saosjećati sa onima koji trpe, okrutno je i neljudsko društvo. Papa se ovom prilikom podsjetio svoje prošlogodišnje posjete Torinu. Još uvijek pamtim trenutak u kojem sam tokom pastoralnog pohoda Torinu imao priliku zadržati se u razmišljanju i molitvi pred torinskim platnom, pred onim trpećim licem koje nas poziva na razmišljanje o onome koji je ponio na sebe trpljenje ljudi svih vremena i svih mjesta. Također naša trpljenja, naše teškoće, naše grijehe. Koliko je samo vjernika tokom istorije prošlo pored tog pogrebnog platna u kojem je bilo umotano tijelo raspetog čovjeka, koje u svemu odgovara onome što nam evanđelja govore o Isusovoj muci i smrti. Posmatranje ovoga lika poziva na razmišljanje o onome što piše Sveti Petar. Njegovom se modricom izliječiste. Božji sin je trpio, umro, ali je uskrsnuo. Dragi bolesnici i patnici, upravo po Kristovim ranama možemo vidjeti očima nade sva zla koja muče čovjeka. Isus svojim uskrsnućem nije uklonio trpljenje i zlo iz svijeta, ali ih je suzbio u korijenu. Nadutoj sili zla suprotstavio je svemoć svoje ljubavi. Pokazao nam je da je put mira i radosti ljubav. Kao što sam ja ljubio vas, tako i vi ljubite jedni druge.